Dobar dan, dobrodošli u još jedan novi video. Prije samog pokazivanja Dubrovnika nakon ovoga, htjela sam vam pokazati i još jednom se javiti iz Hercegovine. Ovdje upravo gdje stojim je mjesto gdje se rodila moja majka, mjesto odakle ona potiče, mjesto općina Ravno, Cicrina. Tako da evo tu je mala kućica odakle ona došla. Uvijek dođem posjetiti ovdje ovo mjesto, odem sa svojom obitelji na nagroblje. Tako da evo, želim vam pokazati ovaj prelijepi krajolik koji me ono svaki put trzne vrati u djetinjstvu. Ovdje sam trčala za kokošima i za kozama i prelijepo je biti ovdje. Uživajte u nastavku ovog videa i hvala vam što ste uvijek tu, pa pogledajte ovaj predivni krajolik. Evo, javljam vas iz Dubrovnika, a ovo je prvo što ćete ugledati. Pa vidi ih, molite, ja ne mogu stati molit. One stoje nasred župe ispred metroa i prime gdje se prodavaju jeli, stvari. Na sred ceste je njih netko doveo u Dubrovnik da stoje ovdje. Evo, welcome to Dubrovnik, duše moje. I nakon što smo vidjeli prekrasne koze u župi Dubrovačkoj, te hit, znači hit stoljeća, nalazim se opet kao i zadnji put javljan iz Dubrovnika u bivšem hotelu Plakiru, to je Valamar La Croma, u kojoj sam provela nezaboravnih pomeni kod dijete prelijepih godina mog prognaništva. I ovaj pogled, to samo ima ovdje. Tu sam se kupala čitavo svoje djetinjstvo. Tu sam se igrala čitavo svoje djetinjstvo. Velike su to emocije. I definitivno je da radimo na to da kroz par godina se vratimo od ovdje, odakle smo i potekli, jeli, u našu prelijepu Hrvatsku, točnije u Dubrovnik, jer Hrvatska ima dijelove gdje je oblačno i kišovito, no međutim ja sam sa samog juga, a to je Dubrovnik, i to može samo definitivno razumjeti onaj koji je s mora, koji je s ovog predivnog sunca, Bože moj, s ovog predivnog plavog neba. Gdje ovo ima 30.12. To ima samo u Dubrovniku, ali meni je drago da sam ovdje da punimo baterije za Njemačku, jer eto što ćete, baš dosta razmišljam konstantno Njemačka, Hrvatska, treba ću snimiti jedan video o tome. U Njemačkoj jednostavno imaš tu neku disciplinu koju možeš stvoriti definitivno i u Dubrovniku ili bilo gdje u Hrvatskoj. Ja ću pričati o Dubrovniku, a ne o Hrvatskoj, nego baš o Dubrovniku, jer to je moj grad. Kažem, gore imaš disciplinu, gore imaš te neke financije da nešto stvoriš da bi kasnije uživo, a to će tako i biti ako Bog da uskoro, tako da definitivno vratit ću se jednog dana u našu domovinu. Bože, što me sunce lijepo grije. Ako me pitate za ove očale, vidim da me dosta pitate u videima gdje sam što kupila, ove očale su kupljene u Top Shopu, meni su prekul, meni se baš sviđaju. Idem sad dalje uživati, da ne snimam ovdje ni muža ni sina, idem sada dalje uživati, a naravno ostatak ćete gledati. A meni lipo li je, lipo li je, na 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 na. Hvala vam za zadnji video, tako sam sretna da ste uživali u Međugorju, da će još većina uživati, ali uvjerena sam da ćete itekako uživati u mom prelijepom gradu Dubrovniku. Ja sam zadivljena koliko ovdje ima mačaka, netko im je donio hranu svaka čast. Ima ih još gore par. Vidite, pa gledajte. Mitika moja mala, otec! A vidi njega mačora, Jesse mačore moj lijepi. Ovo u Njemačkoj ne možete vidjeti, sve su životinje zatvorene, mačke i kučke, nema šanse da to vidite na ulici, lutalicu. A ja sam tako sretna što sam iz Dubrovnika i što ih mogu vidjeti na svakom koraku. I ovo meni puno znači, ovo je meni spunjenje. Ceci, ljubavi moja, ja se inače imala u Mokošci prije kad sam ovdje živjela, sigurno da se mačaka, jako voli mačke. I rekla sam da se osjećam kao u nekom filmu, ono, Catwoman, i zapravo sačam, ja sam žena mačka.
ja grmim. Rekla sam da ja grmim, da sam ja žena mačka. Upravo idem, stara je godina, 31.12. Dobro vam jutro. Radit brzi hod, ne trčim, ove godine ne trčim, zato što imam veliku bolu koljenu i nosim uloške u tenama već 4-5 mjeseci. Tako da idem sigurno sati povremena odradit brzi hod, a sve ovo kuda hodam je babin kuk u Dubrovniku, gdje sam se igrala kao dijete i prolaze velike emocije, velika sjećanja, sve, definitivno sve, druženje s prijateljima, sa sestrama, sa pokojnom mamom, prelijepo je ono što da vam rečem, 31.12. Ovdje je ono ljeto. Mislim, to je Dubrovnik, većina vas mi govori, Tanja, ti si puno sretnija dole. Apsolutno je da vas u tom podržavam i da ste u tom smislu u pravu. Apsolutno, ja sam ovdje totalno druga osoba, ovdje je totalno druga energija. Vidjela bi one koji žive u Njemačkoj koliko bi se često smijali. Nije ni čudo što su Njemci hladni jer su jednostavno rođeni u hladnoj zemlji, ali ja pričam jednostavno Dizeldorfu, ne pričam o drugim krajevima Njemačke, jer ne znam kako je u drugim krajevima Njemačke i ne znam kako je na južnom dijelu Njemačke, tako da ne uzimate sve, jeli, da tražite neke pogreške u meni. A zapravo ako tražite pogreške u meni, zapamtite, tad vidite pogreške u sebi i to govori o vama, a ne o meni. Oh, yes. I ovdje je tradicija da se na staru godinu reče nazdravljena stara godina. Nemam pojma smisao tog, malo ću izgubati. To je dubrovačka tradicija i još to me ruka boli držeći mobitel. I da, kažem, uvijek ću ponavljati, Njemačka će donijeti nešto gdje kroz par godina ćemo se vratiti, to je moja velika želja. I onda baš ono uživati, baš putovati, uživati, stati ondje gdje voliš, ali za neke stvari da bi stojio živo u tom mjestu trebaš se pobrinuti i dovoljno izraditi u svakom smislu da se vratiš, ali evo kažem, imam tu mogućnost da 3 puta godišnje dolazim ovdje, tako da nije da toliko nenormalno fali jer sam evo tu 3 puta godišnje, a nema svak tu mogućnost, tako da beskrajno sam Bogu zahvalna. Ljubim vas, vaša Tanja, i ono, uživat ćemo svi skupa u ovom videu. Što sam rekla da sam žena mačka? That's what I talk about. Recite mi, je li ovo realno? Zašto najviše zimi volim biti ovdje? Upravo zato što nema milijardu ljudi i što možeš uistinu, ali uistinu raditi što hoćeš. I zato sam još kod dijete najviše volila Dubrovnik zimi. Baš, baš zimi. I ono, ovo je ljepota, ja sad moram nas približiti. Daj, nemoj nazvati. More, moje more. Pogledaj to. Kaže biser, dijamant, Boži dar, dijamant. Dijamant, ljudi. A vidite moju prelijepu Daksu. Ovaj mali, mali otačić se zove Daksa. Tu sam često plivala kod curica i spokojno mamom. Ejoj, prelijepa Daksa. Prelijepo naše nebo. A fokusiraj se. O, lijepo ti je. I onda kaže, kako ono ide. Samo ovu pjesmu želim, samo ovaj ritam znam, samo ovoj ludoj besmislici pripadam. Sve je crno, sve je bijelo, ali život nije siva, sve je dobro dok si zdrav i dok si živ. Naj, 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 naj.
po meni jedan od najljepših hotela uz vrtove sunca. Znači Hotel Palace. Sad je zatvoren radi renoviranja, ali vidite ovaj pogled. Ovdje sam se isto uz prezident kupala, čitao svoje djetinjstvo i dan danas, jer uvijek ljetujem u Dubrovniku. Wow. Odlučila sam vam pokazati, a mislim, jedan dio vježbe, kasnije ću nastaviti s vama trenirati. Dosta sam kilometara već prešla, a malo sam se umorila, ali je to prelijepo na ovom suncu. Tako da, evo, sad ćete vidjeti kako ja inače radim squat. Pa evo, pišite mi da li želite u buduće da vam snimam treninge. Ono što je jako bitno da kad se spuštate u skvot ili u čučan, da ispravite lijepo leđe, idete lagano dole i kad se gore ispravite, dobro stisnete dupe. Eto, idemo sad odraditi trening. Eto tako malo vježbe, pojela sam toliko tog zadnjih 15 dana, sigurno sam dobila, mislim, 3 kile. Ali dobro, bitno je da vježbam, ja uvijek vježbam, a od nove godine novi ciljevi i nova pravila. Ovo sam samo pokazala još jedan mali dio i sad i dalje idem nastaviti vježbati. Da, evo, kratkim rukavima ako se pitate, 31.12. jer je na suncu jako toplo. Znate što, ono, briga, moću se prohladiti, prelijepo mi je. Evo nas u restoranu, da vam pokažem Oto. Oto. I za doček nove godine smo uzeli prezanimljiv kolač od čokolade i od sira. Ali kako je to mladić objasnio, ja vam to sad ne mogu pisati, ali definitivno ću vam javiti dojmove
kakav je okus. Pa, dobar nam tek. Javljam vam se iz auta. Evo, malo je mračno. Znači, toplo vam preporučam restoran Oto, to je u Gružu Dubrovniku. Večerali smo, znači, zapečenu patku karameliziranu. Ne mogu ja to objasniti koliko je to nama kuhar savršeno objasnio i koliko je baš preperfektno napravio kolače i kako je on to objasnio, kako je to sve smrvio. Sve domaće od keksa, začina, ono fenomenalno. Znači, poznati su restorani u Dubrovniku, a jedan od skupljih koji slovi je Nautika 360, tako, ne znam, tako nešto. Koji je ono još napilama? Posad, Proto, ali one koje vam ja preporučujem definitivno gdje su urednije cijene Dubrovka. Dobro, to je malo veća cijena, ali je hrana, izrošću se po mom žargonu, brutalno dobra. I sad idem sa svojom familiji stat na Vidikovac i gledat vatromet i dočekat 2020. godinu. Sretna vam nova godina 2020. iz Dubrovnika. Pripremila sam se za trčanje, jao meni, sve se nešto razmišljam. Tanja, ajde skoči okupaj se, bila sam do duša na tanjem bazenu, nisam vam dosta to snimila. Ali trebam reći, ovaj vanjski bazen je dego hladan, znači more je, ja mislim, 18°C. Tako da vidjet ćemo da li će se snimiti kako ulazim u more. Što reći, koju poruku poslati. Svi putevi vode u Dubrovnik, na povratak kući svojoj, jer sirena ne može dugo da živi na betonu. Tako da uživam sad sa family, naravno, a i uživam u tome jer znam da ćemo se vratiti svojoj domovini. Evo, pada lopta, ja moram patiti. Udri moj otara! Ovo mi je jedan od dražih dijelova Dubrovniku. Uspuhala sam se. Ovdje je naš restoran, kafić Levanat. I tu strašno volim trčati, sad skroz uvali. Pa okolo brda Petke. Eventualno na brdo Petke. Na skroz tamo do kraja. Do Hotel Palace gdje sam vam i snimala trening. Stane negdje 10 do 11. I istinu ću ponoviti to 100 puta, ako je Bog stvarao raj, stvorio ga definitivno u ovom gradu. Ljude ćemo zanemariti, ali grad, more i nebo, ovo je ljepota. I da, trčim, naravno. Dugo, dugo nisam trčala radi ozljede koljena, ali evo, radim 2 minute trčanje, 3 minute mrzi hod. Zobo. Ja ne mogu vjerovati kako ljudi mogu stati doma ako imaju slobodan dan, a ne iću bar prošetati ili odraditi trening. Na ovom prelijepom moru, prelijepom našem nebu, suncu, Bože ljepote! A masu ih stoji doma i žali se kako im je hladno. Pa sigurno bi ja bila takva da sam ostala ovdje. Ali mijenja se sve. Djetinjstvo. Ovdje je cijelo moje djetinjstvo. Gdje ovo ima na cijelom svijetu. Upravo gledate zalazak sunca sa mnom.
Evo ga, popela sam za sve one koji su iz Dubrovnika, znaju gdje. Na Malu Petku. Svaki dan pješačim od kad sam ovdje. Korijeni moji doma me zovu, tra la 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 la. E Bože moj, od kad sam počela živjeti u Njemačkoj, beskrajno sam zahvalna Bogu. Jer tek onda sam zapravo počela cijeniti svoj grad. I kad se vratimo, uživat ću na maksimumu, to jest na maksimumu u svakom zraku, hodu, šumi, ljepota. Idemo, mi to možemo. Tako, nakon duge šetnje, more i ja, prijatelja dva. Samo u ovom videu će sve gore tudi more. Koja sva ponosna mala Dubrovčanka. Ja, kako ponosna. Znači, duše moje, ovo realno. 3.12. more je pre toplo. Dođem dura bi se skočim. Igraj mare, prašina se drži. Širi ruke, okreći se brže. Ajme što mi lijepo cirkulira. Cirkulira sve. Top. To je to. Kraj svijeta. Moje karaje. 42. Ajme lijepo. Bože. Lipolije, lipolije. Evo nas malo u gradu. Mamu vode? Ne, kad idemo tamo prvo na jedno mjesto gdje ti još nisi bio. Crkva Svetog Vlaha, iza katedrala, gradska kavana. Evo idemo lijepo prema Porporeli, tamo smo se sreli, tamo smo se sreli. Evo nas na Porporeli, lijepoj Porporeli, kada smo se sreli. Ako niste znali, ovdje su prvi poljupci srednjoškolaca. Tu na Porporeli, ono dare bura, ti se ljubiš. Ma vrh. Eto moga grada, Dubrovnik. Ljepota. Tu je family. Znači, sunce toliko grije kao da ljeto, ali to nije ništa nepoznato za ovaj najljepši grad na svijetu. Baš uživamo. Dubrovačka dječica su najljepša na svijetu. Evo, da, tu sam gdje trebam da budem na Stradunu, da vam malo pokazujem, da vam snimam. Sad idemo prema katedrali i zato ću čisto snimiti par scena. I jedino što sam rekla je u prethodnom videu, jedino što mogu govoriti, ljepota, ljepota i predivno. Uživajte u nastavku. Iza nas je katedrala.
Kako je katedrala prelijepa. Kako se zabavljaju dubrovačka djeca. Ovog nema u Njemačkoj, niđe na putu. Pa, prelijepo. Dubrovačka dječica su najljepša na svijetu. Ovako, ovo je knjižara Algebra, gdje ja dolazim, gdje me uvijek pitate na Stradunu. I sad ću vam snimiti dalje. Evo, ne snimam ja gospođu, nego tu predivnu knjižaru gdje mi uvijek govorite gdje kupuješ, gdje ja govorim da liči na Harry Pottera. Tako da molim vas, jes, jel tako? Tako da dođite ovdje. Nema, nema. Koliko je stara knjižara? Mi 21 godinu smo. 21 godinu je stara knjižara. Evo, od srca vam preporučam da dođete ovdje. Uživat ćete. Evo, Algebra. A mi idemo sad pogledat neke knjige. Par vježba. Da, mislim, je dobro. Fokusu, znači radi čovje. Znači gornja ramena. I ovo radim 4x10. Baš upišite dole da li želite da vam snimam treninge, zato što povratkom u Njemačku idem na to da padnem još 5 kila, da to više istreniram, ali najviše radi svoje psihe, ne radi nekog izgleda. I uglavnom onda radimo biceps, znači stavite ovako i onda ovaj rad do ovdje. Jedan. Bitno je da ne plešete rukama. 4. Uf, već mi se gori jer sam već radila setove ispred. 6. 7. 8. 9. 10. I nakon ovog ja radim deadlift, to je dizan. Znači dozdol i dizan je gore i zatežete gusto skroz ovako. Znači idete dole ravno. Dižete i zatežete guzicu. To sad neću snimiti, ali evo, bilo bi mi drago da mi rečete da li želite da vam snimam video ovog tipa. Nalazim se u Valamara Lacroni, hotel kojim sam bilo prognaništvo. I evo, tu smo svake godine. Ljubim vas, vaša Tanja. Znači, vratim se iz saune. Znači, rekla sam da smo u Valamara Lacroni Dubrovnik. U hotelu gdje sam ja živjela u prognaništvu. I oni ovo tako slatko naprave, samo da vam pokažem. Vi znate koliko volim rituals. Svaka im čast. Bombonjerice. Predivni su. Predivni jako, jako ljubazno osoblje. Evo mi kupaček ovdje. WC, da vam se one pokazujem, ovo je Sweet Juniors i
Doista imate. Velika, velika prostorna soba, toplo mi preporučujem svi koji dolazite u Valamo Arlakomu, da dođete, lijepo ćete se osjećati, plus salone su im fenomenalne, sve super. A ljeti budemo u Radisona, Vrtovi sunca, evo imate više nego topli preporuke, sve me ovo vraća u djetinjstvo, samo naravno, u djetinjstvu je tu izgledalo sve skroz drugačije. Lijepo mi ovdje i biti zahvala. Pogledajte ovu predivnu starinu na Buninovu. Koja ljepota, evo vidite dan. Wow. Prelijepo. Koliko umjetnina ima Dubrovnik. Zar nije ovo raj na zemlji? Pogledajte vi ovu starinu i ovu ljepotu. Znači doživotno, doživotno ovako mjesto, Dubrovniče grade moj, pa volim te bez kanja. A sad pazite što piše, što ja uvijek govorim za Dubrovnik. Gore piše, hoće li vječni raj biti ljepši od ovog moga? Wow! Hoće li raj biti ljepši? Koliko sam zahvalan Bogu, hvala ti što možemo preživjeti ovaj predivni život u iskustva. Ove male uske skale su mi sve. Evo me! Zgubila sam family. Top. Znači imam toliko materijala. Ja ne znam hoće li ovo skupiti dva dijela. Poznato dubrovačko mjesto Buninovo. Savršen pogled. Mi smo upravo bili na misi u crkvi Svetog Petra. Tamo sam se kod djete pričistila. Vidite ovaj pogled. Dovoljno vam je. Ja sam tako sretna što puno srca mogu ispuniti kroz ovaj video. I što će mnogi doći u Dubrovnik, dosta i je došlo radi gledane videa. Pogledajte ovu ljepotu. Evo me, sine! E sad ovaj ulaz ili izlaz, ma preslatko je. Ali vi možete vjerovati da je to u Dubrovniku. Nije ni čudo što dolazi u Dubrovnik snimati filmove poput Games of Thrones i Robin Hood. I njega su snimali sa Leonardo DiCapriom, ako se ne varam. A isto tako, evo, trebam reći da sam ja bila na audiciji za Game of Thrones i bila sam prihvaćena, no međutim, ja nisam mogla podnijeti da mi... Sad ću vam to reći, samo malo. Ja nisam mogla podnijeti, znači u Game of Thrones da glumim, trebala sam biti neka siromašna žena. I onda su nam Peterom zube zacrnili. Ja sam rekla, samo zbog ovog što mi zube crnite, neću biti dio audicije, eto. Ali eto, svako kao zlo za neko dobro. Inače, svi oni koji nisu znali, pored pjevanja, moja prva najveća životna strast je bila gluma. Ja sam... Kod djeto 13 godina glumila u kazalištu Marina Držića u Dubrovniku 2 godine. Imam još iskaznicu doma. A, tako da gluma vam je moja prva najveća strast i dan danas je. Da vam ja sedem glumi neke scene ili nekoga, znam da bi se većina oduševila jer vjerujem utvor. Stvarno to super radim. Ali eto, ovo je ljepota. Grand Hotel Imperial, znači Hilton. To sam se prvi put poljubila sa svojim mužem. Idemo na moje pile. Prve ljubavi, najbolje prijateljstva, čekanje autobusa, od jutra do mraka. Now I don't
Ovo je na Stradunu crkva Male Gračine. Slobodno pogledajte dole Instagram profil Tanja Belief sa malim spojenim slovima. Svaki put dođem tu pozdravice sa morem i cijepaju me velike emocije. Ali vidim se uskoro sa svojim gradom. Uistinu sam uvjerena da oni koji su trebali da su živali u ovom videu. Jer Dubrovnik je melen za oči, jeli? To uvijek rečujem. I to vam uvijek želim nekako prikazati kroz svoje vide, jednostavno da uživate u svakoj zraki sunca, mora, palme. I evo, nova godina uvijek završi u Dubrovniku, počne u Dubrovniku i tekako se mogu vidjeti emocije na meni i totalno druga osoba kad sam na svom terenu. Na svom terenu. Tako da evo, imate veliki pozdrav, ja se idem uživati uz more. Pa sigurno jedno više od pola dana, sutra ujutru krećemo na zodu, inostranstvo. Tako da ono, ljubi vas vaša Tanja i nemojte dozvoliti da itko gasi vaše svjetlo. Nastavite sjajiti, jer jesmo zapravo tu da sjajimo.